Naš cilj je približiti osobe s invaliditetom građanima te našim korisnicima, prikazati taj studentski način života, jer evo, Valentinovo je, mislim da trebamo svi nekako podijeliti ljubav jedni između drugih. Nastojali smo da i studenti i naši sugrađani vide koliko u stvari imamo osoba s invaliditetom u gradu, ne trebamo ih diskriminirati, nego da budemo suosjećajni za njih. Za mene volontiranje u stvari predstavlja jednu posebnu čar. Volontiram evo već drugu godinu na ovom projektu Doručak s ljubavlju i nekako nakon što odemo sa volontiranjem, prvenstveno ja vjerujem i ostali, nekako osjetimo neku lijepu emociju i osjećaj da smo doprinijeli našem društvu, pa je nekako eto, to u stvari ono što meni volontiranje predstavlja.